večeri u kiši. Plače li to nebo, nagriženo slutnjama, rđavim ljudskim slutnjama? Umiru li to zvonari, kao mirisi oleandra ispred crkve Svetog Antuna, crvene kamele u tišini stolivskih bogomolja? Zora bez djece, kapelice u sjeni mrtvih. Je li to mjesec sam iznad mora? Brodice bez ribara. Učutala sela, pjevci, procesije maloj gospi. Je li vrijeme da se mre? Al kako da mrem, kad u meni još sjećanja svetaca žive? Posvećeno hrvatskom narodu u zaljevu hrvatskih svetaca Boki Kotorskoj, produkcija Ljevska Bo, Dražen Zetić, Zagreb, 2012.